Napravili smo prvo izvješće o stanju demografije na europskom teritoriju. Nakon prvog izvješća smo krenuli u nekoliko dosijeja. Nakon Brexita, nakon početka rata u Ukrajini, zatim nakon COVID-a, napravili smo drugo izvješće o stanju demografije i to nam je zapravo bila polazišna točka za naše legislativne akte. Kao što vam je poznato, pretprošle godine u studenom zabilježeno je 8 milijardi ljudi na ovom svijetu. Istovremeno, dakle, raste broj stanovnika na južnoj polutki, u Južnoj Americi, u Africi i Aziji, dok u Europi stagnira broj stanovništva, isto se odnosi i na Hrvatsku. Trenutno imamo nakon Brexita oko 450 milijuna stanovnika, tu je stagnacija. Kad govorim o demografiji, demografskoj promjeni, prije svega govorim iz ugla konkurentnosti. Dakle, govorim o ljudskom kapitalu. Činjenica je da nam nedostaje ljudskog kapitala u Europskoj uniji, isto se odnosi na Hrvatsku, dakle, nedostaje nam ljudi na tržištu rada. Dakle, naš pogled na demografiju je iz tog kuta pretežito. Prošle godine u lipnju Europsko vijeće, dakle 27 premijera, uključujući i našega, su zadužili Europsku komisiju da izađe sa jednim projektom, sa setom mjera koji će pomoći zemljama članicama kako se nositi s tim fenomenom tržišta rada. Mi smo izašli sa setom alata kojega zovemo popularno demografski toolbox, u kojem imamo 4 stupa. Prvi stup nam je bio na koji način sve postojeće kapacitete staviti u funkciju kad se radi o obitelji. Tu se prije svega radi o ženama. 8 milijuna europskih žena trenutno ne radi. Premda imaju svoju diplomu, premda imaju svoj CV, ne rade iz razloga što moraju voditi brigu ili o svom djetetu ili o svom roditelju. Dakle, činimo sve putem europskih fondova, to čini i Hrvatska, kao što znate, izgradnjom ogromnog broja vrtića, škola, domova za starce i tako dalje, za starije. Na način da žene mogu, da bude fleksibilizirano tržište rada i radno vrijeme, da žene mogu također raditi. To nam je prvi stup. Drugi stup su nam mladi. Puno mladih, također radi se isto u milijunima mladih koji ne rade u Europskoj uniji. Vidjeli ste da je Hrvatska dosegla maksimum zaposlenosti ovih dana i da je vrlo mali postotak nezaposlenosti mladih, ali ipak ima onih koji su nezaposleni. Razlog je što njihove diplome, oni imaju diplome, ne odgovaraju potrebama tržišta rada, novim digitalnim i zelenim poslovima. Što je tome razlog? Što je obrazovanje puno sporije nego što je razvoj tehnologije, umjetne inteligencije itd. Tako da jednostavno ne mogu hvatati korak. I ono što Europska komisija je ponudila, što nudi, to je takozvani reskilling, upskilling, doškolovanje, da bi oni ipak mogli odgovarati potrebama tržišta rada. I jedna i druga kategorija, ova prva, roditelji, obitelji, žene i mladi, imaju podredni problem, a to je stanovanje. Dakle, stanovanje postoji tema broj 1 u Europskoj uniji, skupi stanovi i tako dalje, i time ćemo se pozabaviti u sljedećem mandatu i u Hrvatskoj i na razini Europske unije. Treći stup su nam stariji ljudi. Poput mene. Dakle, stariji ljudi koji imaju obvezu odlaska u mirovinu s obzirom na ograničenje 65, 67, kako u kojoj državi članici. Međutim, neki stariji ljudi bi željeli još uvijek raditi. Dakle, željeli bismo da se i to fleksibilizira na način da oni koji žele ostati na tržištu rada da ostanu, a oni koji ne žele da idu u dogovoreno vrijeme u mirovinu. Međutim, nažalost, Vijeće za demografiju ne postoji. Ja nisam imala te suradnike na razini ministara zemalja članica, pa kad bi imala bilo koju temu, odlazila sam na GAK, takozvani, znači Vijeće za opće poslove, gdje sjede ministri europskih poslova. To je do sada bila praksa, mi sad težimo da se osnuju ministarstva. Ono što također želimo da i komisija koja ima povjerenicu ili potpredsjednicu, ali nema strukturu unutar komisije koja se bavi demografijom, ili neki DG ili neka služba koja će se baviti, na tome radimo i u sljedećem mandatu u novoj strukturi komisije to očekujemo i to je prirodan, odnosno logičan slijed ovoga što smo mi radili.